Iz Katekizma Katoličke crkve broj 256. Carigradskim je katekumenima Sveti Grgur Nazijanski, zvan i bogoslov ili teolog, predavao ovaj sažetak vjere u trojstvo. Prije svega, čuvaj mi taj dragocjeni poklad za koji ja živim i borim se, s kojim želim umrijeti, koji mi daje da podnesem sva zla i da prezrem sve užitke. Hoću reći, ispovijest vjere u Oca i Sina i Duha Svetoga. Predajem ti je danas. Sveti Grgur Nazijanski nastavlja: po njoj ću te upravo sada uroniti u vodu i dići te iz nje. Dajem ti je kao pratioca i zaštitnika za sav tvoj život. Dajem ti jedno jedino božanstvo i moć koje kao jedno postoji u trojici i sadrži trojicu na različit način. Božanstvo bez razlike suštine ili naravi, bez stupnja višega koji uzvisuje ili nižega koji snizuje. Trojici beskonačnih, beskonačna je istobitnost. Svaki od njih Bog ako se svaka promatra u sebi samoj. Bog su njih trojica ako se promatraju zajedno. Nisam pravo ni počeo misliti o jedinstvu, a trojstvo me kupa u svom sjaju. Jedva sam počeo misliti na trojstvo, a jedinstvo me opet osvaja, zaključuje Sveti Grgur Nazijanski. Što nas drži na okupu jest ista vjera i posjedovanje istoga duha živoga Boga. Vrlo je bitno kada činimo znak križa da mislimo na Boga trojedinoga. Tim znakom smo obilježeni na svetom krštenju. Taj znak nosimo ubilježen u sav svoj vjernički život. Kakav zaključak možemo izvući iz ove velike tajne za svoj život? Zašto nam je Krist objavio tajnu intimnog Božjeg života? Bog nas je pozvao da budemo dionici njegova intimnog života. Zato je htio da već na ovom svijetu vidimo kao u ogledalu ono što ćemo jednom gledati licem u lice.